Dobar dan. Za sok od višanja potrebno je sljedeće. 3 kg višanja, 3 litra vode, 3 limuntusa, 1 konzervans i šećer 3 kg. Višnje dobro izgnječiti, dodati vodu, limuntus i konzervans. Konzervans je prethodno potrebno zagrijati sa vodom da se istopi. Tu smjesu izgnječenih višanja ostaviti da stoji 24 sata, dobro procijediti. Dakle, staviti, to jest, dakle, 3 litra vode ide, dakle, onda će biti 3 kg šećera. U tome dodati, znači, šećer nakon 24 sata, te ostaviti da stoji još 24 sata sa šećerom, te nakon toga sipati u flaše. I onda je sve gotovo. Hvala na pažnji.